predstavnik rekao i dao ključne informacije, ja samo mogu te informacije naravno potvrditi, možda dodati još nekoliko stvari i reći da, i uvijek to kažem, i ponovit ću i sad ponovno, da Osijek ima ulogu vrlo ozbiljnu u razvoju istoka Hrvatske. Osijek je najveći grad istočno Zagreba i Osijek mora preuzeti ulogu zamašnjaka, generatora gospodarskog, političkog, društvenog, kulturnog, sportskog i svakog drugog života istoka Hrvatske. To smo stalno govorili, to smo stalno ponavljali. Na svu sreću, grad Osijek u protekle dvije godine to upravo i je. I tako će i biti, nadam se. Čestitam gradonačelniku, čestitam cijeloj gradskoj upravi na ovom velikom projektu. Kao što je gradonačelnik i rekao na početku, dvije godine ili godinu i pol dana su trebali biti nekakvi pregovori, razgovori i ugovor o tajnosti naravno nas je vezao da o tome ne pričamo. Ono što ćemo se, što smo se dogovarali i razgovarali, svakako smo donijeli jedan potpuno novi način komunikacije sa investitorima u kojem investitora stavljamo ispred politike, ispred svega onoga što je kočilo u biti investicije i koči investicije negdje u nekakvim eventualnim mogućnostima diljem Hrvatske, a to je da je politika tu da bude na usluzi investitoru i da investitoru omogući najlakše, najjednostavnije i najbrže poslovanje na području gdje investira. Upravo je to napravljeno ovdje u Osijeku, u gospodarskoj zoni Nemetin i iz tog razloga je tvrtka koja je svjetski priznata, velika, snažna, jaka, koja zapošljava preko 200.000 radnika diljem svijeta i odlučio investirati ne u Mađarsku, Rumunjsku, Bugarsku, Srbiju, Bosnu, Austriju, ne znam nija gdje, nego upravo ovdje u Osijek. Uloga Osječko-baranjske županije je sljedeća. Kroz razgovor tada kada smo i govorili i pregovarali na kraju krajeva iznosili naše stavove, to je da upravo kroz elektrotehničku i prometnu školu pomognemo u prekvalifikaciji, pomognemo u edukaciji i pripremanju onih ljudi, mladih ljudi koji žele i koji hoće i koji će naći posao u tom novom poslovnom subjektu. Radi se naravno o onima koji će svoje redovno školovanje završavaju, jer profil te tvrtke je da trebaju biti takve djelatnike. Naravno, sveučilište Josip Juraj Strossmayer koji će preuzeti i koje na kraju kraja predstavljao na tim pregovorima i zamjenik gradonačelnika gospodin Vulin, će raditi u tom smjeru i kadrove pripremati za ono što će biti potrebno za objekat, to je za investitora koji će, kao što su rekli, 1500 radnika u prvim nekakvim fazama zapošljavati, a dalje će naravno vidjeti kako će stvari razvijati, pa se otvaraju mogućnosti za puno, puno veći broj radnika. Ono što ćemo mi raditi zajedno sa gradom Osijekom, to je i stipendiranje i prekvalifikacija, u to će biti uključen i Zavod za zapošljavanje, u to će biti uključen, kao što sam rekao, i sveučilište, ako govorimo o visokoobrazovanim kadrovima, ali ćemo naravno raditi i pripremati sve ono što će činiti lakši i kvalitetniji život svih onih koji ovdje žive. A onda kada govorimo i o tima koji su već ovdje, govorimo o onima koji se trebaju vratiti kod nas nazad ovdje u Osijek. Svima vama je poznat i trend da u zadnje vrijeme, u zadnjih godinu, dvije dana, možda i tri, četiri, jedan određeni broj onih koji su otišli u Irsku, u Njemačku, sa ovih naših područja, se i vraćaju nas. Traže ipak ovdje svoje mjesto pod suncem, vraćaju se i dobrodošli su naravno i drago nam se to događa. Ovo će biti još jedan alat i još jedna mogućnost, još jedan potencijal da vratimo još više onih koji su otišli. I ne samo da vratimo, nego ako ovako se nastavi, Osijek, Slavonija će biti ono što je bila poslije Drugog svjetskog rata, mjesto gdje se doseljava, gdje se dolazi raditi, oformiti svoju obitelj, živjeti i ostati boraviti ovdje u Slavoniji. Mislim da smo na dobrom putu. Zahvaljujući kvalitetnoj suradnji sviju nas, dionika ovog političkog života u Osječko-baranjskoj županiji i grad Osijeka, naravno i svih ostalih općina i gradova i evo mene kao župana i naravno kad govorim dalje prema vladi, prema ministarstvima, mislim da dolazimo u fazu kada će revitalizacija Slavonije, Baranje, Srijema, istoka Hrvatske i u demografskom i u gospodarskom smislu započeti. Mislim da ona već sada započela i vjerujte mi da podaci koji ćemo imati u budućim godinama, uspoređujući s podacima koji su bili prije 3-4 godine, biti svakako u plusu i vidjet ćete da je taj trend započeo. Evo, ja se još jedanput zahvaljujem svima, zahvaljujem se gradu Osijeku na pozivu na ovu tiskovnu konferenciju. Čestitam još jedanput gradonačelniku i njegovom timu na uspješnim pregovorima koji su dovršeni i na ovoj investiciji. Osječko-baranjska županija je kao i do sada uvijek na raspolaganju, bila i biti će, bit ćemo dodana vrijednost svakoj investiciji, svakom novom projektu
i nadam se novim velikim investicijama koji su pred nama i revitalizaciji Slavonije i u gospodarskom i u demografskom smislu. Još jedan početak svima. Hvala.